Dobro vam večer, cijenjeni gledatelji. Ja sam Dražen Katalinić. Gledate Mrežu danas. Iz večerašnje emisije izdvajamo. Most Kopno-Čiovo neće biti dovršen do kraja listopada. Ne samo da je loše projektiran, nego postoji mogućnost da ćemo ostati bez 200 milijuna kuna iz europskih fondova. Počinje energetska obnova stambenih zgrada novcem iz europskih fondova. Hoće li se upravitelji zgrada snaći u novim procedurama? Drugoligaš iz Sesveta dobiva potpuno novi stadion vrijedan 60 milijuna kuna. Rezultat suradnje Grada Zagreba i HNS-a. Dobro vam večer. Most Kopno-Čiovo, koji se gradi u Kaštelanskom zaljevu, trebao je biti gotov do kraja ovoga mjeseca, no na njegov dovršetak ipak će se morati pričekati. I ne samo to, budući da su rokovi probijeni, postoji mogućnost da ostanemo bez 200 milijuna kuna iz europskih fondova namijenjenih gradnji mosta, a osim toga izgleda da je most i loše projektiran. Unatoč uvjeravanjima odgovornih kako će se do kraja listopada ove godine završiti izgradnja novog mosta Kopno-Otok Čiovo, ukupno vrijednog 208 milijuna kuna, za kojeg je 85% potrebnog novca osigurano iz Europske unije, to se neće dogoditi. Ali me zabrinjava kod Čiova da kasnimo. Projekt treba biti gotov do kraja ove godine. Tu je došlo do problema i oko nabave čelika i nekih podizvođača i tako dalje, ali evo ja očekujem da će se sve te stvari ubrzati. Najviše je tu na izvođaču radova koji je to malo kasni. Iako je rok probijen u Hrvatskim cestama koje su nositelji investicije, tvrde da to neće onemogućiti povlačenje novca iz europskih fondova do kraja godine, jer je napravljena modifikacija operativnog programa. No kašnjenje nije jedini problem koji muči most Trogir-Čiovo. Nedavno je u javnost procurio podatak kako je most loše projektiran, odnosno kako je prenizak, te kako bi ga za većih plima more moglo poplaviti. Nakon onoga što je to izišlo u medijima, ja sam tražio od strane Hrvatskih cesta da provjere te informacije nisu točne. Sve je rađeno po projektu, tako da to je dio predizborne kampanje bio, je li očito. Ukoliko i kada se dovrši, most će biti dugačak 521 metar, a širok 13 metara. Imaće 15 stupova, od kojih će dva pridržavati pokretni dio mosta i u kojima će biti ugrađena oprema za pokretanje. Na izgradnji mosta Trogir-Čiovo trenutačno radi više od 120 radnika. Riječ je o najvećem gradilištu u Hrvatskoj. U Ministarstvu graditeljstva održan je sastanak s upraviteljima zgrada iz cijele Hrvatske, a nakon što je to ministarstvo ovoga tjedna raspisalo dugo najavljivani natječaj za energetsku obnovu stambenih zgrada. Upravitelji su informirani i educirani o novim procedurama potrebnima za energetsku obnovu, budući da će se sredstva za tu namjenu odsad povlačiti isključivo iz europskih fondova. Raspisivanje natječaja, odnosno poziva za dostavu projektnih prijedloga za energetsku obnovu više stambenih zgrada, ostvareni su uvjeti da se energetska obnova zgrada financira sredstvima iz europskih fondova. Poziv traje 90 dana, a upraviteljima i suvlasnicima više stambenih zgrada za energetsku obnovu na raspolaganju je 152 milijuna kuna. Najveći dio energije se troši u Hrvatskoj upravo u zgradarstvu i da su uštede koje možemo i moramo postići u zgradarstvu jako bitno za Republiku Hrvatsku. Te uštede će postići ekonomski aspekt, one će poboljšati i vizuru naših zgrada, naših gradova i naših sela i dati će veliki, veliki doprinos razvoju građanskog sektora u Republici Hrvatskoj. Energetsku obnovu više stambenih zgrada i obiteljskih kuća više neće financirati država, nego će se sredstva povlačiti iz europskih fondova. Hrvatskoj je za tu namjenu na raspolaganju ukupno 311 milijuna eura iz Europskog fonda za regionalni razvoj. Sama natječajna dokumentacija jest malo kompliciranija, no upravo kako bi olakšali našim prijaviteljima, mi smo osigurali 4,5 milijuna kuna za Fond za zaštitu okoliša u potrebu edukativnih svrhe. Naše posredničko tijelo razine 2 koje će provjeriti taj projekt, ocijeniti, kontrolirati i dalje voditi da bi što više uzeli sredstava, odnosno apsorbirali iz operativnog programa konkurentnosti i kohezija 14-20 godina, a na raspolaganju nam je 70 milijuna eura, odnosno 500 milijuna kuna. Priprema dokumentacije sufinancirat će se u iznosu od 85%, a sami radovi u iznosu od 60%. Najniži iznos koji upravitelji mogu tražiti je 150 tisuća kuna, a najviši 16 milijuna i 500 tisuća kuna. Ovim natječajem povećava se sufinanciranje gradnje s 40 na 60%, kao i najviši iznos potpore od 1 400 000 kuna na čak 16 milijuna i 500 000 kuna.
druga najveća masovna grobnica žrtava Domovinskog rata nakon one na Ovčari nalazi se u selu Bačin kod Hrvatske Dubice u Sisačko-moslavačkoj županiji. Tamo je na današnji dan prije 25 godina počinjen jedan od najvećih ratnih zločina kada je srpski agresor ubio 56 uglavnom starijih mještana. U spomena žrtve danas je održana komemoracija. U Bačinu, selu u općini Hrvatska Dubica, obilježena je 25. godišnjica masakra kojeg je nad civilima počinio srpski agresor. Pobijeni su rafalima iz automatskog oružja, a mrtva tijela ostavljena su nepokopana uz rijeku Unu. Ovdje je 91. prestao razum. Ovdje su ljudi, ne možemo ih nazvati ni ljudi, bez uma, izvršili strašan zločin i teško je bilo kome nama ovdje sa ovoga mjesta opisati riječima što se je događalo 91. godine. Zbog ratnog zločina protiv civilnog stanovništva tek prije 3 godine krivima su proglašena i nepravomoćno osuđena 7 pripadnika srpskih postrojbi i ondašnje vlasti na tom području. No sudilo im se u odsutnosti i nedostupni su u hrvatskom pravosuđu. Cijela naša povijest puna je ovakvih tužnih sjećanja i prepuna žrtava koje su stradale bez ikakve krivnje, samo zato što su bili Hrvati. Pokolj u Bačinu nad civilima iz Cerevljena i Hrvatske Dubice jedan je od najtežih ratnih zločina počinjenih u Domovinskom ratu. Ovo su mjesta gdje se ponovo sjećamo, gdje duboko u sebi nosimo to breme vremena koje smo prošli. Kao mladi ljudi koji nismo ni prepoznavali kud idemo i što radimo, ali smo imali jedan cilj, a to je domovina. Bog nam je dao tu privilegiju i ne znajući da smo ta slavna pobjednička generacija. U Sisačko-moslavačkoj županiji tijekom Domovinskog rata stradalo je preko 1600 civila i 560 branitelja. Prevelika je to žrtva danas za slobodu, a danas je i nebo u Bačinu plakalo za njima. Split je domaćin dvodnevnog tečaja usavršavanja medicinskog osoblja za operacije takozvane staračke žute pjege, bolesti oka koja se ne može izliječiti, ali se donekle može usporiti i od koje će oboljeti gotovo svaka osoba. A upravo su nova istraživanja i nove terapije koje daju nadu oboljelima teme tečaja u organizaciji Hrvatskog oftalmološkog društva i Medicinskog fakulteta u Splitu. Senilna makularna degeneracija, u narodu poznata kao staračka žuta pjega, bolest je centra oka koja pogađa njegov središnji dio mrežnice s kojom gledamo i razaznajemo predmete i boje. Pacijent u konačnici, u krajnjem stadiju, ne može čitati, ne može voziti auto, ne može gledati televiziju, ne vidi draga lica, ne može baratati novcem i drugim dokumentima i silno je nesretan. Iako se naziva staračkom, ova bolest pogađa sve više radno aktivnu populaciju u dobi od 50 godina. Nažalost, za nju nema lijeka. Primjenjuje se tek terapija koja spriječava progresivnost bolesti. Danas se bolest, rekla sam vam, ne može liječiti, a još manje spriječiti. Nismo na tom stadiju da bismo tu bolest izliječili. Sve ovo što danas radimo, to još uvijek nije pravo liječenje. To je simptomatska terapija. No ipak nova svjetska istraživanja i postignuća daju nadu kako liječnicima, tako i pacijentima. Upravo je to ono o čemu se govorilo prvog dana dvodnevnog poslijediplomskog tečaja posvećenog žutoj pjegi. Gosti predavači mahom su svjetski, ali i domaći stručnjaci koji su govorili o presađivanju matičnih stanica u bolesno oko, kirurškim metodama presađivanja tkiva na mjesto bolesnog tkiva, povijesnog prikaza bolesti i epidemiološkoj situaciji koja vlada u svijetu. No najviše polemike vodi se upravo oko primjene nove terapije u liječenju staračke žute pjege. Očekujemo od nove terapije da ne samo da izliječi anatomski bolest, da imamo ne samo anatomsku restituciju propalog tkiva, nego da se poboljša ono što mi svi želimo, a to je funkcionalno. Žuta pjega je multifaktorijalna bolest koja nastaje u interakciji različitih biokemijskih i imunogenetskih i okolišnih faktora. Liječnici kazuju kako bi pod pretpostavkom da dovoljno dugo živi gotovo svaki čovjek obolio od ove bolesti. Stoga su novosti u dijagnostici, liječenju i terapiji itekako dobro došle. U povodu dana darivatelja krvi, koji se obilježava 25. ovoga mjeseca, upriličeno je svečano primanje za dragovoljne darivatelje s područja Bjelovarsko-Bilogorske županije. Tom je prigodom posebna čestitka upućena 11 darivatelja, koji su krv darovali više od 100 puta. Čestitkama se pridružuje i Mreža TV.
Na području Bjelovarsko-bilogorske županije prošle godine prikupljeno 6669 doza krvi i ove se godine broj prikupljenih doza bliži prošlogodišnjem. Čulo se na prijamu za predstavnike Crvenog križa održanom u Bjelovarsko-bilogorskoj županiji. Ima prostora i prigode da se ta brojka poveća i evo iskoristila bih i prigodu i pozvati sve mlade, poglavito žene, da se priključe darivanjima krvi, da steknu neki svoj osobni dojam o tom činu i da onda naravno dalje odluče žele li darivati krv ili ne. Dakle, svima nam je to nekakvi izazov. Darivanje krvi oplemenjuje, nadahnjuje. U darivanju krvi, ali i u mnogim drugim stvarima, kao što je darivanje organa i drugim stvarima koje ovise zapravo o volji, ljudi smo pri vrhu. Pri vrhu ne samo europske ljestvice, nego i svjetske. Dok mnoge druge države uvoze krv, dok mnoge druge države oslanjuju se na kupnju krvi, hrvatsko zdravstvo, ali i hrvatski pacijenti i građani oslanjuju se na koga? Na svoje sugrađane. Prijam kod župana Bajsa bio je prilika da se čestita i zahvali 11-orici jubilarnih darivatelja. Drago mi je da sam se uključio u akciju i pomažem sebi i drugima ljudima. Od toga sam 8 puta dao iz ruke u ruku. Spasio sam 8 života i od onda dajem redovito. Ništa ne boli, ništa ne košta. Košta samo malo vremena otići u centar, družiti se s ljudima. Tako da to preporučujem i drugim mladim ljudima. Muškarci su češći darivatelji u Hrvatskoj. Krv mogu darivati 4 puta na godinu, dok žene to mogu učiniti 3 puta. Darivatelji krvi moraju imati između 18 i 65 godina te iznad 55 kilograma, a recimo i to da se krv prikupljena u Hrvatskoj smatra najzdravijom u Europi. Kako bi mladi što prije pronašli posao, odnosno unaprijedili svoj životopis i tako postali zanimljivi budućim poslodavcima, u Splitu je organizirana edukativna konferencija koja za cilj ima spojiti poduzeća i studente. Osim lakšeg pronalaženja posla, takozvana Youth konferencija, mlade želi potaknuti i na pokretanje vlastitoga biznisa. Po prvi puta Youth Speak konferencija održala se u Splitu. Tema ovogodišnjeg foruma je kako mladi mogu postati konkurentniji na tržištu rada. Svrha je zapravo povezati poslodavce i mlade ljude i zapravo dobiti konkretni output što to zapravo poslodavci traže od svojih budućih zaposlenika. Naglasak se stavlja na poduzetništvo, edukaciju i društvenu odgovornost. Program konferencije sudionicima omogućava da kroz panel, diskusiju i radionice dođu do konkretnih zaključaka na koji način mogu unaprijediti svoj životopis i pronaći lakši put do zaposlenja. Zapravo vidim taj angažman studenata koji iz godine u godinu raste. Tako da to je u svakom slučaju jedna pozitivna informacija, obzirom da po meni takav vid djelovanja zapravo ne pomaže samo lokalnoj zajednici, nego i samom studentu da nađe brži posao. Na konferenciji je sudjelovalo oko 80 delegata, a same radionice držale su neke od visoko pozicioniranih tvrtki. Tako su se mladi direktno mogli upoznati s poslodavcima i saznati njihova očekivanja. Pa danas mislim da mladi apsolutno moraju razmišljati na način da pokušaju osnovati svoju vlastitu poduzetništvo, odnosno svoju vlastitu firmu. Prvenstveno ne smije imati strah od toga, ako stvarno to žele, ako se odluče za to, jednostavno mogu ići u to. Postoje mnogo, mnogo načina da oni otvore svoje poduzeće, svoje firme i apsolutno mnogo je toga na raspolaganju da o tome i uspiju. Ovu konferenciju je organizirao ISEC, međunarodna platforma za otkrivanje i razvijanje potencijala mladih ljudi. U ISEC-u se uvijek iznova primaju novi članovi. I dok na zagrebačkom Maksimiru isti travnjak dijele dva prvoligaša, Dinamo i Lokomotiva, SSVT će uskoro dobiti vlastiti 60 milijuna kuna vrijedan stadion na kojemu će igrati isključivo jedino NK SSVT, nogometni klub koji ima najviše registriranih igrača u Hrvatskoj, njih čak 500. Budući stadion rezultat je suradnje Grada Zagreba i Hrvatskog nogometnog saveza. Nogometni klub Sesvete natječe se u čak 18 od 22 kategorije, što je više i od Dinama. Ima i najviše registriranih igrača u Hrvatskoj. I ne čudi kad se zna da ova najveća zagrebačka četvrt broji više od 90.000 stanovnika, više od mnogih hrvatskih gradova. Nogometni stadion, čija bi izgradnja trebala započeti na proljeće sljedeće godine, bit će prvi veliki stadion izgrađen u Zagrebu u posljednjih 20 godina. Sve su ovo stadione koje smo radili, improvizacija, oni su
prilično i nesigurni, upitna je i odigravanje utakmica, odnosno popunjavanje tribina, ponekad koliko god nam je žao što nema više gledatelja, ponekad nam je i drago jer postoji velika opasnost jer su te tribine, još jedan put ponavljam, čista improvizacija. Opasnosti za gledatelje na tribinama novog stadiona u Bistričkoj ulici u Sesvetama, koji će imati kapacitet do 7000 sjedećih mjesta, neće biti. Biće to moderan stadion koji svojim dizajnom podsjeća na školjku, a čiji je autor osmislio i novo otvoreni bazen na Sveticama. Koncipirali smo stadion kao jednu arenu, kao jedno borilište, kao jedna školjka koja je zatvorena, koja leži na trgu i koja zapravo daje onu punu atmosferu kakav treba imati isključivo nogometni stadion. To je zapravo valjda i prvi pravi nogometni stadion koji se gradi ili koji se sagradio u zadnje vrijeme. Vrijednost izgradnje biće 60 milijuna kuna, a troškove će u većoj mjeri pokriti grad Zagreb, koji će financirati 2/3 gradnje, te Hrvatski nogometni savez. Sredstva bi trebala biti osigurana u proračunu za 2017. godinu. Pozitivac dana je Ivan Dečak, frontman grupe Vatra. U mjesecu borbe protiv raka dojke, Dečak je snimio video spot u kojem poziva sve građane da se uključe te lajkanjem na društvenim mrežama podignu razinu svijesti o borbi protiv ove opake i podmukle bolesti. Video će biti objavljen na web portalima i društvenim stranicama Vatre, a jedna prehrambena industrija će za svaki lajk ili share izdvojiti sredstva za organizaciju edukativnih radionica o prehrani oboljelih. Negativac dana je ministar znanosti i obrazovanja Pavo Barišić. Najvjerojatnije je jedini sveučilišni profesor na svijetu koji je uspio držati čak 19 kolegija na 4 fakulteta, optužen je za plagijat. A za tu nečasnu i neakademsku radnju optužio ga je stručnjak za međunarodne odnose i ugledni diplomat Steven Schlesinger. Barišić je, naime, prepisao dijelove njegova znanstvenog članka, i to s interneta, što je profesor Schlesinger i potvrdio hrvatskim medijima. Osim vremenske prognoze, to bi u mreži danas bilo sve. Pratite nas na našim web stranicama i Facebook profilu Mreže TV. Želim vam ugodan vikend. Sutra će na kopnenom području biti djelomice sunčano s promjenjivom naoblakom. Ujutro i dio prijepodneva mjestimice magla, a na zapadu je ujutro moguć i slab mraz. Na sjevernom će Jadranu biti pretežno sunčano, bit će male do umjerene naoblake. U Dalmaciji će sutra biti sunčano s malom do umjerenom naoblakom. Samo se na krajnjem jugu uz više oblaka još očekuje kiša ili pljusak s grmljavinom, ponajprije u noći i ujutro. Vjetar na kopnu slab, na Jadranu slaba i umjerena bura i sjeverozapadnjak, a na južnom dijelu u početku još jugo. Najniža jutarnja temperatura zraka na kopnu od 2 do 7, u gorju moguće i niža, a na moru između 7 i 12, na jugu i 15 celzijevih stupnjeva. Najviša dnevna od 11 do 16, na Jadranu između 16 i 21 celzijev stupanj.